Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Petrinjska gradonačelnica Magdalena Komes osvrnula se na 100 dana od preuzimanja vodstva grada. Istaknula je kako je Petrinji, s obzirom na stanje gradskih financija i ogromne štete zbog potresa, potrebna svaka pomoć donatora, ali i države. Sve to zahtjeva visok stupanj odgovornosti i transparentnosti. Kao gradonačelnica Petrinje, prva poruka djelatnicima gradske uprave po dolasku na tu dužnost bila je kako imam nultu stopu tolerancije na korupciju, kriminal i malverzacije, dok smo maksimalno usmjereni na punu transparentnost, istaknula je petrinjska gradonačelnica u povodu 100 dana na toj dužnosti. To smatram važno istaknuti i poruka koju želim uputiti je da smo strogo usmjereni prema tomu da se svaka kuna iz naše gradske blagajne troši isključivo namjenski. Nažalost, iako sam na primopredaji dužnosti od prethodnika dobila javno obećanje kako nećemo nailaziti na kosture, dobili smo, da se slikovito izrazim, čitavo groblje loših odluka, malverzacija i nenamjenskog trošenja sredstava. Komes podsjeća kako je zatekla 109 milijuna kuna obveza, minimalni priljev novca u proračun, a iskorišten je bio i dozvoljen minus od 10 milijuna kuna. Došli smo u poziciju u kojoj smo svakodnevno morali moliti kreditore i vjerovnike na razumijevanje zbog neplaćanja obveza. Naravno, takvo financijsko stanje nije nešto iz čega se jednostavno možete izvući, ali u ovom trenutku nismo ugroženi. Dapače, pregovaramo o projektima i bespovratnim sredstvima prema međunarodnim financijskim institucijama kojima ćemo omogućiti razvoj, a ne samo preživljavanje grada Petrinje. Konstantno sam na sjednicama Državnog stožera za obnovu, a to se vidjelo već po tome koliko smo ubrzali uklanjanje opasnih objekata po gradu i po okolnim selima, gdje je praktično pola uklonjenih u čitavoj županiji, zapravo ovdje u Petrinji. Komes je podsjetila kako je do sada uklonjeno 157 građevina na području grada Petrinje. Pred svima nama je velika i zahtjevna obnova, koja sama nije u nadležnosti grada Petrinje. Međutim, maksimalno smo usredotočeni u pomaganju kako donatorima, tako i vladi i državnom stožeru. S Ministarstvom kulture dogovorena je i obnova i financiranje 32 objekta u središtu grada, pojedinačna kulturna dobra, za koja je u petak raspisan javni poziv za iskaz interesa za izradu projektne dokumentacije, a znamo da je Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje sklopio sa Ministarstvom kulture sporazum o preuzimanju same obnove povijesne cjeline grada Petrinje. Na području tog grada ukupno je podneseno 3200 zahtjeva za obnovom i to govori koliko opsežan posao je pred svima u Hrvatskoj, kazala je Komes. Govoreći, među ostalim, o sanaciji prometnica, gradonačelnica Petrinje rekla je kako s nadležnim ministarstvima razgovara o cestovnim rješenjima i to o gradskoj obilaznici i brzoj cesti. U posjetu gradu Novskoj bio je direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Siniša Kukić sa suradnicima. Tom prilikom gradu su uručeni 650.000 kuna vrijedni ugovori o dodjeli bespovratnih sredstava, a po završetku radnog sastanka uslijedio je obilazak odlagališta komunalnog otpada Kurijakana te primopredaja kompaktora za sabijanje komunalnog otpada. Posjet direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Siniše Kukića gradu Novskoj započeo radnim sastankom s gradonačelnikom Marinom Piletićem i suradnicima, a nastavljen je obilaskom odlagališta komunalnog otpada Kurijakana, gdje je održana prezentacija mjesta za preuzimanje ambalažnog otpada. Dnevno preuzimamo od prilike, ovisno o danu, negdje između 4 do 6 tisuća boca. Ukupno smo preuzeli sa današnjim danom negdje oko 280.000, odnosno isplatili smo negdje oko 140.000 kuna. Potom je uslijedio obilazak radova sanacije odlagališta, odnosno izgradnje KZT-3 površine 0,57 hektara. Kako je tom prilikom naglašeno, riječ je o projektu vrijednom 1,8 milijuna kuna. Ovaj prostor ovdje će sigurno egzistirati i ova deponija će moći primati nekih 5 do 6 godina miješani komunalni otpad. Moram istaknuti, znači, da se radi da godišnje mi ovdje primimo negdje oko 3600 tona miješanog komunalnog otpada. Zadovoljstvo je surađivati s predstavnicima grada Novske,
istaknuo je po završetku viđenog Siniša Kukić. Kažem zadovoljstvo jer je suradnja između fonda i grada na izuzetnom nivou i nastojat ćemo je tako i održati u buduće. Rezultat te suradnje upravo ovaj kompakt koji vidimo u kojoj je fond uložio oko 700.000 kuna. Imao sam to zadovoljstvo da uručiti gradonačelniku dvije odluke, vrijedne 640.000 kuna, a u vezi komunalne opreme i sanacije divljih odlagališta. Upravo zbog tih, ali i brojnih drugih sufinanciranih projekata, gradonačelnik Novske izrazio je riječi zahvale te najavio nastavak uspješne suradnje i u budućnosti. Do sad novo odlagalište komunalnog otpada sa svim popratnim elementima, Fond za zaštitu okoliša uložio je 12 milijuna kuna, a evo i sa današnjim odlukama i sa svim dakle, odlukama koje je fond donio u 2021. godini možemo ovim 12 milijuna kuna dodati još preko 10 milijuna kuna, dakle i za novu kazetu, i za reciklažno dvorište za građanski otpad, za kompaktor i sve ostalo. Realizacija projekata koje sufinancira Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost doprinjet će odgovornom gospodarenju otpadom, odnosno čišćem i urednijem okolišu. Zahvaljujući zakladi Ivanova kuća i Družbi sinova Bezgriješne, na području grada Kutine proteklih desetak godina nastoji se pomoći oboljelima od Alzheimerove bolesti kao i njihovim obiteljima. Budući da se 21. rujna obilježavao Svjetski dan borbe protiv Alzheimerove bolesti, zaklada Ivanova kuća organizirala je Dan otvorenih vrata, a sve kako bi široj javnosti približila svoje aktivnosti. Ne zaboravimo one koji zaboravljaju. Pod tim je sloganom Kutinska zaklada Ivanova kuća i ove godine na Svjetski dan oboljelih od Alzheimera željela ukazati na teškoće i potrebe s kojima se susreću oboljeli od te bolesti kao i članovi njihovih obitelji. Ovaj je dan ustanovila Svjetska zdravstvena organizacija. Budući da se zaklada Ivanova kuća bavi tim problemom, željeli smo preko otvorenih vrata zaklade sjetiti se oboljelih od Alzheimera. Naime, najdramatičnija bolest danas u svijetu moglo bi se reći da je upravo Alzheimerova bolest. Oboljeli od nje izgubili su svoju čovječnost i više ne znaju da su čovjek. Na ovogodišnjem danu otvorenih vrata zaklade prije svega željelo se ukazati na potrebu da se obični ljudi uključe u rad zaklade i to volontiranjem. O toj temi govorio je volonter zaklade Josip Marić. Važno je zbog toga kao prvo da potaknemo i druge ljude da volontiraju, da shvate ljudi koliko je to jednostavno, a koliko je s druge strane ispravno i s treće strane koliko je to potrebno. Doktorica Ljubica Tucaković okupljena je detaljnije upoznala s Alzheimerovom bolešću. Mogu reći da se radi o jednoj teškoj degenerativnoj bolesti mozga, za koju, nažalost, ne znamo ni uzrok, a ne znamo ni lijek. Na danu otvorenih vrata zaklade predstavljen je i projekt Zaželi 2, kojeg zaklada provodi već 8 mjeseci. I to zahvaljujući sufinanciranju Europske unije u iznosu nešto većem od 900.000 kuna. Zaposlili smo 10 žena koje se brinu za 60 starijih ljudi kojima je potrebna pomoć. Mislim da je ovaj projekt jako potreban i bilo bi jako dobro da se nastavi i dalje. Zadovoljstvo projektom Zaželi ističu i njegovi korisnici, ali i osobe koje su preko njega zaposlene. Dolazi mi ova jedna gerenta domaćica iz ove zaklade Ivanova kuća i dobro dođe, s obzirom da sam sam udovac već 19 godina. I onda dobro mi dođe ovako to društvo svaki dan. Nažalost, da nije njih, danas bi stvarno mnogo nekvalitetnije, da tako kažem, živjeli. Njima jako puno znači naš dolazak u njihove kuće. Meni jako puno znači isto, ja sam dugo bila nezaposlena i ovo je savršen posao. Dan otvorenih vrata zaklade Ivanova kuća i ove godine pokazao da u Kutini itekako ima onih koji svakodnevno pomažu usamljenima, starijim i nemoćnim osobama, te koji svojim aktivnostima i radom nastoje senzibilizirati javnost na prisutnost Alzheimerove bolesti. Palijativna skrb je sveobuhvatna skrb s ciljem pružanja potrebne njege bolesnicima s neizlječivim bolestima. Njome se nastoji ublažiti bol i podići kvaliteta života bolesnika. Kakva je ona u glavnom gradu, te kako bolesnicima poboljšati kvalitetu života u zadnjim danima, istražila je naša ekipa.
Palijativna skrb nastoji bolesnicima pružiti što lakše posljednje dane života. Većina ljudi zadnje dane želi provesti u svojoj obitelji. Za okolinu je jako teško brinuti se za takve ljude, zato sama palijativa nije samo zdravstveni problem, već i psihološki te socijalni. To su oni koji boluju od neizlječivih bolesti, za koje to nažalost medicina nema načina da dođe do izlječenja. Mi pomažemo prvenstveno onima koji bi svoje posljednje dane željeli provesti u svojim kućama, u svojim domovima, u svoju obitelj. A to je zapravo po istraživanjima većina bolesnika. Hrvatska je po broju stanovnika starijih od 65 godina u europskom vrhu. Ima puno kroničnih, nezaraznih bolesti i pacijenata u termalnom stanju kroničnih bolesti ili s karcinomima, kojima treba pružiti samo jedno, a to je dostojanstvena smrt i oproštaj s ovog svijeta. Ono što sustav nudi obiteljima i bolesnicima koji su doma, to su mobilni palijativni timovi. Mobilni palijativni timovi koji se ugovaraju pri domovima zdravlja. Znači svaki dom zdravlja ima jedan takav ili više njih tim. U Zagrebu ima 5 timova ugovorenih. Ti timovi za sada imaju liječnika i medicinsku sestru. I oni pokrivaju, i u sustavu su zdravstva, i oni pokrivaju ove, recimo, zdravstvene poteškoće koje takvi bolesnici imaju. Prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, palijativnu skrb bi trebalo uključiti u sve razine zdravstvene zaštite. Palijativna skrb obuhvaća sve dobne skupine, uključujući i djecu. Ustanovu za takve bolesnike ima samo grad Rijeka, dok glavni nam grad još uvijek nema mjesto gdje bi oni bili smješteni. No u trenucima pandemije koronavirusa, grad se pobrinuo na neki način i za njih. Svjesni smo i potrebe za uslugom palijativne skrbi. Grad Zagreb ima jedinu bolnicu u gradu Zagrebu koja je se bavila i palijativnim bolesnicima. Nastaviti unapređivati palijativnu skrb jedan je od prijeko potrebnih ciljeva ne samo grada Zagreba, već cijele države kojoj prijeko nedostaje hospicija. Zato će se na Cvjetnom trgu u Zagrebu 9. listopada održati njihov dan, kako bi u svim građanima potaknuli svijest kako takvi ljudi postoje i žele samo jedno, dostojanstven život do samog kraja. Slijedi pregled kratkih vijesti. Gradonačelnik grada Gline Ivan Janković objavio je javni natječaj za financiranje programa i projekata sredstvima za donacije i pokroviteljstva iz proračuna grada Gline za 2021. Tim povodom grad Glina poziva udruge i organizacije civilnog društva koje svojim radom doprinose zadovoljenju javnih potreba i ispunjavanju ciljeva i prioriteta definiranih strateškim i planskim dokumentima grada Gline, a sukladno pravilniku o financiranju iz gradskog proračuna. Ukupna vrijednost natječaja je 50.000 kuna, a otvoren je do iskorištenja planiranih sredstava najkasnije do 31. prosinca. Otvorene su prijave za 6. po redu Startup Factory program u organizaciji Zagrebačkog inovacijskog centra. Radi se o intenzivnom programu natjecateljskog karaktera koji mladim poduzetnicima pruža baš ono što im treba – vjetar u leđa. Dobra ideja najčešće nije dovoljna za uspjeh u poduzetništvu. Zato je potrebna i jaka edukacijska, mentorska, promocijska i infrastrukturna podrška, a sve to nudi Zagrebački inovacijski centar kroz svoj Startup Factory program. Prijave za ovogodišnje sudionike su otvorene, a traju do 14. listopada. Prijaviti se mogu svi oni koji imaju kreativne, inovativne tehnološke ideje koje se mogu pretvoriti u održive startupove. To su timovi koji još nemaju osnovanu tvrtku ili timovi koji već imaju tvrtku, ali do godinu dana starosti. Dakle, oni koji još nemaju velikog iskustva, zapravo za njih je cilj da to iskustvo što prije steknu kroz naš ubrzani program. Luka Mojkić član je jednog od 76 poduzetničkih timova koji su u posljednjih 6 godina prošli kroz ovaj program. Njegov startup bavi se proizvodnjom prirodne i funkcionalne hrane. Iako te 2018. nisu pobijedili, stekli su znanja i poznanstva koje su im omogućila da danas posluju vrlo uspješno, pa čak i šire svoje poslovanje. Startup Factory nam je pomogao utoliko što nam je jako otvorio vidike, što smo imali kvalitetne radionice i mentore koji su nas usmjeravali i što smo imali mogućnost zapravo validirati našu ideju, testirati proizvod na velikom broju ljudi
i doći do nekih zaključaka i rješenja da bi kasnije od toga nastao cijeli projekt, odnosno danas i posao od kojeg živimo. Radi se o intenzivnom programu natjecateljskog karaktera koji mladim poduzetnicima pruža baš ono što im treba, vjetar u leđa. Svi izabrani sudionici dobit će znanje kroz radionice, predavanja i mentoriranje, a najbolji i financijsku podršku Grada Zagreba, ukupnog fonda od 800 tisuća kuna. Mi nudimo jednu cjelovitu podršku od toga da tu ideju izbruse u konkretan proizvod. Ovisno u kojoj fazi mi detektiramo koliko je zrela njihova ideja i da li je ona realna da se pretvori u jedan konkretan proizvod. Da li taj proizvod, odnosno definiramo koji je minimum proizvoda koji se može pružiti tržištu da se testira među svojim korisnicima budućim. Radimo na pomoći u izradi strategije, marketinga, razvoja proizvoda, izrade poslovnog plana, potencijalnih izvora financiranja, razvoja tog proizvoda i naravno njegovih marketinških aktivnosti. Nakon zatvaranja prijava slijedi selekcijski proces te će u program biti izabrano ukupno 12 timova. Startup Factory završava velikim finalom 23. studenog na Startup konferenciji Zagreb Connect. Definitivno bih dodao da ljudima da se odvaže, da probaju, ništa ih ne košta. Na kraju dana to je par minuta pićanja, kako kažemo, svoje ideje iz koje može nastati posao od kojeg ćete sutra živjeti i uživati u tome. Nakon 268 dana, 7 sati i 10 minuta, koliko je bila zatvorena zbog pandemije i posljedica potresa, koncertna dvorana Vatroslav Lisinski ponovno otvara svoja vrata. Iako je samo djelomično obnovljena, najavljeno je kako će primati posjetitelje u punom kapacitetu i što je još nevjerojatnije, svi prisutni moći će gledati i slušati koncerte bez maski. Nakon što je koncertna dvorana Vatroslav Lisinski bila zatvorena gotovo godinu dana zbog pandemije i posljedica potresa, napokon je predstavljena nova sezona. Ravnatelj koncertne dvorane na predstavljanju programa nije krio uzbuđenje radi predstojeće sezone u, kako kaže, novoj staroj dvorani. Zašto kažem novoj staroj? Novo je zato što je napokon obnovljena. Poslije ovog drugog potresa koji se dogodio, kao što ste čuli, uspjeli smo sve sanirati, riješiti, ne baš sve, ali ono što je potrebno da bi mogli nastaviti sa koncertom sezonom. A kad govorimo o obnovi, evo, onda je vrijedno zahvaliti se Gradu Zagrebu i zaslanici gradonačelnika gospođi Balić na imi i pročelnici za kulturu Grada Zagreba gospođi Jasni Tomašić na svemu što su učinili u ovome dijelu. Očekujemo naravno za temeljitu obnovu da će Grad Zagreb stati i napraviti sve da se, kad bude velika obljetnica naša 50. za 2 godine, da ćemo napraviti još više za ovu dvoranu. Dva, kako kaže, kalendara tišine su iza Lisinskog. Prvi je otvoren nakon prvog potresa, drugi nakon drugog, a stat će 23. rujna kad se očekuje prvi glazbeni događaj. Iako je u Lisinskom vladala tišina, glazba se slušala izvan dvorane u sklopu programa Lisinski atrium. Ovogodišnja se sezona u novoj staroj dvorani zove Stvaranje svijeta. Počašćeni smo činjenicom da upravo ansambli Hrvatske radiotelevizije, zbor i simfonijski orkestar prvi nastupaju nakon obnove, nakon dvostruke obnove Lisinskog. U dvorani Lisinski prvo 23. rujna u ciklusu Kansonjer, a onda 2 dana kasnije na otvorenju ciklusa Lisinski subotom 25. rujna. Uz taj program svoje mjesto na pozornici tradicionalno će zauzeti u ciklusu Lisinski subotom i studenti Glazbene akademije u Zagrebu. Dvorana će primati posjetitelje u punom kapacitetu, a moći će ući svi koji imaju važeću COVID potvrdu o cijepljenju. Oni koji nisu cijepljeni moći će se testirati ispred dvorane 2 sata prije početka programa po cijeni od 50 kuna. Najavljeno je i kako unutar dvorane posjetitelji neće morati nositi masku. U Krašiću je održana 25. likovna kolonija pod naslovom Tragom svjetlosti i boja. Djela nastala na ovoj likovnoj koloniji ulaze u općinski fundus slika i namjena im je humanitarna. Dolina kardinala bila je ponovo nadahnuće i inspiracija slikara i kipara sudionika 25. likovne kolonije koja se u rodnom kraju blaženika Alojzija Stepinca tradicionalno održava svake godine pod naslovom Tragom svjetlosti i boja. Ove godine sudjelovao je i drvorezbar Milivoj Težački. Krašić je svakako
vrlo privlačna destinacija, pogotovo recimo za mene koji u svom radu uglavnom 80% imam nabožnih motiva. Sada to nije slučaj, sada radim nešto drugo, ali inače su moji sakralni motivi vrlo česti, a Krašić je Krašić koji znači za cijelu Hrvatsku puno. Dok je prošle godine epidemija koronavirusa prekinula kontinuitet tradicije, ove su godine uz poštivanje zaštitnih mjera napravljena nova slikarska djela koja ulaze u fundus likovne kolonije općine Krašić, čija je svrha humanitarna. I od nas ima negdje oko 15-17, tako nešto. Dolaze nam ljudi iz Karlovca, Letovanića, Petrinje, Siska, Varaždin Brega, Oroslavlja, i tako, još koji nisu došli, još će oni pokloniti slike, tako da ćemo obogatiti malo ovaj fundus, ove turističke zajednice, odnosno općine Krašić. Uvijek se odazivam rado na kolonije koje imaju humanitarni karakter. Pa, evo, vjerujem da i ova kolonija sigurno od prodaje tih slika ili poklona slika potrebitima da se, eto, na neki način priskrbe određena sredstva i ja se radi toga uvijek rado odazivam na likovne kolonije. Nakon ove korone ovo je poseban doživljaj, neke ljude koje nismo vidjeli već skoro 2 godine druženja i ostavljanje tih dijela koje će krasiti ovdje gore domaću općinu, a i u humanitarne svrhe. Krašićka likovna kolonija privukla je i ovog puta slikare različitih profila koji ideju likovnog djela žele podijeliti s drugima. Svima od srca hvala, nastala su opet lijepa djela koja ćemo nastaviti kroz 10 dana opremiti, okviriti i ja vjerujem da ćemo za 2. listopad, 3. listopad, kad imamo ove velike godišnjice u našoj općini Krašić, uspjeti izložbu i otvoriti u našoj općinskoj vijećnici i omogućiti svima onima koji žele, koji dolaze u Krašić, da tu izložbu posjete, vide i evo da odnesu lijepe slike iz naše općinske, iz općinske vijećnice. U organizaciji 25. likovne kolonije Tragom svjetla i boja pomogli su i turistička zajednica općine Krašić te Krašićko dobrovoljno vatrogasno društvo. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri.